Marko Đedović otkrio je mnoge stvari, pa je progovorio tako naravno i o ljubavnom trouglu Ana, Zvezdan, Anđela, a Marko je mišljenja da postoje uvijek dvije strane priče i u istinu je tako. Postoje uvijek dvije strane priče i uvijek na vašu jednu priču neko će imati drugu priču. I svako ima naravno dvije strane priče, što ne umanjuje ni ovu prvu i ne umanjuje naravno ni drugu stranu priče. Ana je iznijela stravične stvari, jezive stvari kroz koje niko ne treba da prolazi. A Marko Đedović komentariše sljedeće. Kada je riječ o nasilju, slama me svaka riječ koja ima te elemente. Suština je da Ana prevarena žena. Također u ovoj priči nemamo obje strane, a o tome će se tek moći da priča kroz mjesec, dva. A na pitanje da li misle da će Zvezda nešto reći o Ani, Marko kaže, kada bude krenula cijela priča, Zvezdan će zasigurno izneti mnoge stvari o Ani. Sad, da li će te stvari biti tačne ili ne, apropo ove priče, to naravno nećemo nikada saznati. Sad može ustati Zvezdan i reći, Ana je odletjela na Mars pa se vratila. Da li je to tačno? Ne, ali Ana ono što iznosi, zaista iznosi ono što je proživjela. Ali opet ima i oni koji komentarišu, a da li je zaista to sve tako? Uvijek će ljudi stavljati upitnik na svaku priču. Da se vratimo sad na ono što je Marko Đedović rekao. Teško da će pričati onome što ga je optužila. Takve stvari ljudi ne priznaju ni na sudu, ni u Haškom tribunalu, iako niko nije budala da javno prizna ako je to zaista radio, rekao je Marko Đedović i najavio da će vjerovatno mnogo toga tek da se otkrije u reality programu Zadruga.